Pa nije baš puno trajalo, obzirom na temu, bila je rasprava o velikom utorku, kako se to u Americi kaže, pa onda smo malo iznosili svoja stajališta, ali kako je sastanak bio zatvoren, što se mene tiče, takav će i ostati, a predsjednik će reći što smatra da treba. Dobro, pa ste dobili nekakve zajedničke odluke? Pa to će ih on reći. Ok, ali kad će se na odboru za Ustav, kad će se raspravljati o... Mislim prvi tjedan kad počne nova sjednica. Ova priča oko SMS poruka između Marka Milića i Krunoslava Jakupčića, Županijski sud nam je odgovorio i kažu da su Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa odgovorili da te poruke nemaju u tekstualnom obliku jer im nisu trebali u takvom obliku, nego da su negdje na optičkom mediju, pa zato ih nisu bili u mogućnosti dostaviti. Kako vam to zvuči? Mislite li vi da se to namjerno tako radi, da ne žele to poslati iz nekog razloga? Ja mislim da se zezaju. Baš mi tako zvuči, kao da se dobro zezaju. Evo, kao član DSV-a pozivam predsjednika Županijskog suda u Zagrebu da se uozbilji, da isprintaju to što imaju na printer i da pošalju instituciji koja ih to traži. Nemam što drugo reći. Je li vam djeluje nerealno to da oni kažu da zaista to nemaju tekstualno obliku? Da. Imaju obavezu to svoje povjerenstvo? Ako misle da nemaju obavezu, neka zatraži od suda da ovoga. Da im presudom to zatraži. Ja smatram da imaju, ako se ne radi o zaštićenim i tajnim podacima. Svi imamo obavezu povjerenstvu slat, pa tako i druge institucije. Ne vidim. Dobro, možete prokomentirati gradonačelnika Vukovara koji je rekao da je Vukovarcima ukradena Kolona? Mislim, ova priča ide dalje. Ja sam bio u onoj prekinutoj koloni 2013. godine, od onda je ukradena. Tad je prvi put bila ukradena Kolona. Dakle, radi se o obilježavanju datuma koji je sada i državni blagdan. Za organizaciju državnih blagdana, čini mi se, za obilježavanje organizacije državnih blagdana je odgovorna vlada, a naravno svak može na svoj način smatrati da nešto nije u redu, to se uobičajeno radi. Hoće li građani nagraditi ili kazniti one koji tu obljetnicu i taj dan koriste za dnevno političke stvari, to je stvar građana. Da su sigurni da će građani kazniti, to ne bi radili ovako, valjda misle da ima publike koje to odobrava. Jesu li sad ovo nove podjele na pomoć? Šta jesu li? Nove podjele. Nisu to nove podjele, uvijek su, mislim... Ne, kad je Vukovar u pitanju, uvijek su podjele. Ne, kad je u pitanju način obilježavanja, podjele su, da. Ali okej, ljudi imaju različite ideje kako to treba obilježavati, ali oni koji imaju zadatak to obilježiti je vlada, svi ostali mogu na svoj način obilježavati. SDP će ići, naravno. Da, sudjelovat ćemo, naša delegacija će sudjelovati u Koloni. Nemam informaciju da se nešto radikalno razmatra, da ne bi prema tome. Vidjet ćemo, jedan dio će ići u Vukovar, drugi u Škabrnju, kao što je to i svake godine. A kako će biti na terenu, na licu mjesta, to ćemo reagirati kad dođe tamo, ako bude što bilo potrebno. Dobro,